Dragi učenici 5. razreda, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Na današnjemu satu učit ćete o akuzativu. Što ćete danas naučiti? Naučit ćete na koja pitanja odgovara akuzativ u rečenici. Što se najčešće izriče imenicom u akuzativu u rečenici. Kako razlikovati akuzativ od nominativa i genitiva, te kako pravilno rabiti prijedloge uz imenicu u akuzativu. Promotri imenice u rečenicama. Ivan hrani mačku. U ovoj rečenici podcrtana je imenica mačku. Koje ćemo padežno pitanje postaviti kako bismo odredili u kojem se padežu nalazi imenica mačku? Ivan hrani koga ili što? Izričemo li imenicom mačku što živo ili neživo? Izričemo živo, stoga ćemo zaokružiti dio padežnog pitanja koga. Prisjetite se koji padež odgovara na pitanje koga ili što. Riječ je o akuzativu. Pogledajmo sljedeću rečenicu. Iva čita knjigu. U ovoj rečenici podcrtana je imenica knjigu. Postavite padežno pitanje na koje odgovara imenica knjigu. Iva čita koga ili što? Izričemo li imenicom knjigu što živo ili neživo? Naravno, knjigu je neživo, stoga dio padežnog pitanja na koji odgovara imenica knjigu jest što. I ova imenica je u akuzativu. I izriče nešto neživo. Dakle, zaključit ćemo da je akuzativ padež koji odgovara na pitanja koga za živo i što za neživo. Što najčešće izričemo imenicom u akuzativu? Pogledajmo sljedeći primjer. Marko piše pismo. Koje ćemo se pitanje postaviti da bismo dobili odgovor pismo? Marko piše koga ili što? Stoga imenica pismo je u akuzativu. A što smo izrekli tom imenicom u akuzativu? Izrekli smo što to Marko piše, znači što je predmet njegova pisanja. A predmet njegova pisanja jest pismo. Dakle, akuzativom u rečenici najčešće izričemo predmet radnje, či ono o čemu se govori u toj rečenici. S obzirom na to da akuzativ ima dio pitanja koji je istovjetan nominativu, na sljedećim primjerima naučit ćemo kako razlikovati akuzativ i nominativ. Zapišite i promotrite sljedeću rečenicu. Kruh se peče u pečnici. Koje ćemo se pitanje postaviti kako bismo dobili odgovor kruh? U pečnici se peče tko ili što? S obzirom na to da je kruh nešto neživo, dio padežnog pitanja na koji odgovara imenica kruh jest što. Prisjetite se koji padež odgovara na pitanje tko ili što. Naravno odgovara nominativ. Imenica kruh u ovoj rečenici jest u nominativu. Pogledajmo sljedeću rečenicu. Majka je kupila kruh. Postavimo padežno pitanje na koje odgovara imenica kruh u ovoj rečenici. Majka je kupila koga ili što? S obzirom na to da imenica kruh i u ovoj rečenici izreče nešto neživo, dio padežnog pitanja na koji odgovara imenica kruh jest što. U kojemu je padežu imenica kruh u ovoj rečenici? Koji padež odgovara na pitanje koga ili što? Naravno, odgovara akuzativ. U ovim primjerima možemo uočiti da nominativ i akuzativ
u imenica muškoga roda, jer imenica kruh jest imenica u muškome rodu, imaju isti oblik kada izriču nešto neživo, a možemo ih razlikovati jedino tako da postavimo cjelovito padežno pitanje, znači oba padežna pitanja. Tko što se peče u pečnici ili koga ili što je majka kupila. Znači, nije dovoljno postaviti samo jedan dio padežnog pitanja, što se peče u pečnici ili što je majka kupila. Na sljedećem primjeru uočit ćemo kako razlikovati akuzativ od genitiva. Pročitajte sljedeću rečenicu. U dvorištu nema psa. Postavite padežno pitanje na koje odgovara imenica psa u ovoj rečenici. U dvorištu nema koga ili čega. Je li imenicom psa izrečeno nešto živo ili neživo? Pas je živ, stoga dio padežnog pitanja na koji odgovara ta imenica jest koga. U kojemu se padežu nalazi imenica psa? Koji padež odgovara na pitanje koga ili čega? Odgovara genitiv. Pogledajmo sljedeći primjer. Psa je izveo van. Koje ćemo si padežno pitanje postaviti kako bismo dobili odgovor psa? Koga ili što je izveo van? Koji padež odgovara na pitanje koga ili što? Naravno odgovara akuzativ. Promatrajući ova dva primjera, možemo uočiti da imenice muškoga roda, jer imenica pas je imenica muškoga roda, ima isti oblik u genitivu i akuzativu kada te imenice označuju nešto živo. Da bismo točno razlikovali je li imenica u genitivu ili u akuzativu, moramo postaviti oba padežna pitanja. Dakle, u dvorištu nema koga ili čega ili koga ili što je izveo van. Nije dovoljno postaviti samo jedno padežno pitanje. Primjerice, koga u dvorištu nema, koga je izveo van. Ponovimo još jedanput, da bi se točno odredilo padež imenici u rečenici, moramo postaviti oba padežna pitanja. I na taj način ćemo smanjiti mogućnost da pogriješimo u određivanju u kojem je padežu imenica u rečenici. Imenice u akuzativu u rečenici mogu doći i uz neke prijedloge, pa pogledajmo primjere. Došao je na koga ili što. Imenica u utakmicu je u akuzativu, a uz tu imenicu nalazi se prijedlog na. Ušao je u koga ili što. U ovoj rečenici imenica razred je u akuzativu, a uz tu imenicu u akuzativu nalazi se prijedlog u. Vozi kroz koga ili što. Imenica tunel u ovoj rečenici je u akuzativu, a uz nju se našao prijedlog kroz. Sakrio se pod koga ili što. U ovoj rečenici imenica stol je u akuzativu, a uz nju se našao prijedlog pod. Pogledajmo sljedeći primjer. Doći ću kroz tjedan dana. Razmislite, je li ova rečenica točno napisana? Što izričemo prijedlogom kroz? Pogledajmo treći primjer, vozi kroz tunel. Vidimo prijedlogom kroz izričemo da prolazimo kroz nešto, kroz neki prostor. A izrazom tjedan dana je izrečeno neko vrijeme. Kada izričemo vrijeme, akuzativom tada uz njega ne može doći prijedlog kroz, već ćemo ga zamijeniti prijedlogom za. Doći ću za tjedan dana. Zapamtimo, prijedlog kroz upotrebljava se samo u prostornome značenju, kada se netko ili nešto kreće kroz nešto. Sada zaustavite predavanje i prezentaciju na ovome slikokazu i u svoje bilježnice zapišite plan ploče. Ono najbitnije što smo danas naučili o akuzativu.
Slijedi i zadatak u kojem ćete provjeriti koliko uspješno razlikujete dosad obrađene padeže. Prepišite u bilježnicu sljedeće rečenice i označenim imenicama u rečenici odredite padež. Još jedanput ćemo ponoviti, da bismo točno odredili padež, za svaku imenicu moramo postaviti oba padežna pitanja. Sretno s rješavanjem zadatka i pozdrav do našega sljedećeg susreta.